cijene gledateljice, poštovani gledatelji, ljubitelji sporta, lijep pozdrav, poštovanje. Pred nama je novo sportsko izdanje emisije Dribbling, 4 interesantna priloga, odmah idemo na posao. A prvi prilog govori o evropskim utakmicama hrvatskih nogometnih klubova. Samo Rijeka ovaj put nije izborila četvrtu rundu kvalifikacija. Hajduk i uzvrat u bolji od Aleksandrije. Dinamo savladao svog imenjaka u Tbilisiju 1:0, dakle ukupno 3:0. Lokomotiva je iznenadila ugodno u Ukrajini, pobjedila Vorsku iz Poltave 3:2, pošto je u Zaru bilo 0:0, tako se plasira i dalje. Rijeka je dva put vodila protiv turskog Basak Sehira, završila je 2:2, prva utakmica bez pogodaka. Zbog pogotka u gostima, zbog dva pogotka u gostima, turski predstavnik ide dalje. Naša kamera bila je na polju, evo što smo zabilježili. Hajduk Aleksandrija 3:1. Hajduk nije dopustio nikakvo iznenađenje na pobjedu protiv Aleksandrije, iako su Ukrajinci poveli, bijeli su brzo to okrenuli te na kraju slavili. Bijeli su prvi put zaprijetili u 5. minuti kada je Ćosić ostao sam na 5 metara nakon udarca iz kuta na pucao je pokraj gola. Ukrajinci su opasno zaprijetili u 12. minuti kada je pogriješio Milić. Starenki se našao u dobroj situaciji, prošao je Kalinića na očistile obrana bijeli. No samo minutu kasnije Starenki je iskoristio novu grešku obrane Hajduka i matirao nemoćnog Kalinića za 1:0 vodstvo gostiju. Bijeli su do izjednačenja stigli u 21. minuti nakon velike pogreške gostujućeg vratara Novaka koji je krivo procijenio let lopte nakon jednog kornera. Na pravom mjestu našao se Nizić i poravnao. U 29. minuti ponovo je Hajduk opasan nakon prekida, najviše je skočio Ćosić na obrana gostiju čisti to crte. Minutu kasnije pokušao je Vrašić, ali pucao je pokraj gola. Sajic je u 35. minuti našao dobroj situaciji na 10 metara, no Novak je pravovremeno izlaskao za ustaje udarac. Samo minutu kasnije napadač bijelih u još boljoj situaciji nakon što je vratar gostio samo kratko odbio udarac Kožulja, Novog je puta blokiran. U samoj završnici prvoga dijela opet su zaprijetili Ukrajinci, to preko Jaremčuka koji je sjajno pucao u samoj udarac, no Kalinić je to odbio. U 51. minuti Vlašić je prošao dvojicu igrača i gurno za Sajida koji je grušio Girčenko, a sudac pokazuje na bijelu točku. Siguran egzekutor bio je Sušić. BH Veznjak ponovo je u strelice upisao u 56. minuti kada je sjajno pogodio slobodne udarce sa 23-4 metra. Vlašić je bio opasan u 62. minuti kada je iskusao udaraca ruba 16-terca, ali prohuvalo je to pokraj vratnice. Minutu kasnije Said je pucao sa 22 metra, Novak je vrstima prsio to odbio u korne. Ohanza koji je u igru ušao u 66. minuti u strelice se mogao upisati 10 minuta kasnije kada je pobjegao obrane domaćina, ali udarac iskusao sa desne strane brani mu Novak. Gičenko je opasno zapretio glavu nakon kornera, no otišao je to tik uz vratnicu. Gricuk je u 90. minuti lijepo pucao sobom udarca sa 20 metara, ali Kalinić to brani. Završilo je 3:1 uz veliko veselje. Evo što je rekao Hajdukov trener. Malo sam ispražnjen, ono emocionalno, ali vrlo, vrlo sretan. Super pobjeda pred skoro dupke punim poljudom. Zaista ova atmosfera se čekala, to diže igrače, igračima sve čestitke opet, tako kapetanu Kaliniću koji odbranio par fenomenalnih lopti, isto Tinu Sušiću koja je sa dva sjajna zgoditka preokrenuo utakmicu, a i svim ostalima. Ja mislim da danas nije bilo loših pojedinca, možda smo krenuli u susret malo mekano, previše nazad, napravili veliku grešku u odbrani, baš ono što smo tražili da broj 27 i 72 koji su brzi krilni igrači, da ih ne puštamo prvi pas u sredinu, loše smo zatvorili, primili gol, ali mislim da smo posle imali 3-4 šanse već iz prekida, da smo mogli to već preokrenuti u prvom poluvremenu. Na poluvremenu smo se dogovorili da više prokovimo njihove zadnje vezne igrače koji su stvarali puno problema, 44-8, to smo i ustvarili, malo je lopta brže išla prema napred. Dinamo Tbilisi, Dinamo Zagreb 0-1. Zlatko Kranča je u Gruziju igrao vrlo zatvoreno, iskusni je stručnjak postavljen Đonasa Ebenković u veznu liniju zatvorio sve prilaze svojim vratima, domaćin je imao rješenje za dvostruki blok modrih igrača. Pitanje prolaska u dalju fazu, natjecanje već je u 8. minuti riješio Marko Rok koji je slobodnog udarca amatirao Skribea. Lopta je pogodila jednog igrača u živom zidu, malo promijenila smjer pa se od vratnice odbila u mrežu. Rijeka Basak Sehir 2-2. Rijeka je povela u 26. minuti gol Romana Bezjaka. Tomasov je brzo izveo aut za Gavranovića koji je ubacio oštu loptu pored turskog vratara, a slovenski napadač zabio se 1:0.
Turska momčad je uzvratila u samoj završnici prvoga dijela. Ugur Ukar je sjajno uposlio Edina Višiju koji je pobjegao pažnje riječkih braniča i prebacio Prskala. Riječani su stigli do novog vodstva u 50. minuti, a Strijac je podneo bio Bezjak iz kaznenog udarca. Vešović je nakon duplog pasa sa Gavranovićem srušen u kaznenom prostoru, a Bezjak sigurno realizirao najsrožu kaznu. Nažalost, Rijeka je u 74. minuti primila još jedan jeftini pogodak. Više je nakon Batalove asistencije izbio sam pred Prskala i zaobišao ga je poentirao za 2-2. U posljednjih 15 minuta domaćin je jurno potrčio pogodak, no nije uspio i Turci su otišli dalje. U ukrajinskoj Poltavi gosti iz Zagreba su odigrali uzvratnu utakmicu trećeg pretkola Europske lige nakon što su u prvom susjetu remizirali, bilo je 0:0 u Zagrebu. Pred 12.000 ljudi na stadionu odmah u prvoj minuti utakmice dogodio se šok jer Lokomotiva je povela prekasnim pogotkom Petra Bočkaja. Bijelo-plavi su u 33. minuti imali sjajno poigravanje Bartolovića nakon duplog paka sa Marićem, međutim nisu uspjeli poentirati. U 39. minuti domaćin je pogodio Gredu, što je bila najopasnija prigoda domaćina. U 44. minuti Grezda je skrivio 11-10, a u 45. minuti pucanje penal koji je fenomenalno obranio Zagorac. Ispatili smo prvo poluvrijeme sa 1:0 za goste. Na početku drugog poluvremena, točnije u 47. minuti, Vorska je izjednačila, no svega 6 minuta kasnije, točnije u 53. minuti, kapetan Fiolić prekasno poentira za ponovno vodstvo bijelo-plavih nakon sjajne asistencije Bočkaja, a u 65. minuti 3-1 za Lokomotivu. U 64. minuti izlazi Marić, ulazi Radović nakon sjajnog slobodnjaka, udarca Ćorića, Dino Perić povisuje na 1-3. U 68. minuti izlazi Bočkaj, te ulazi Ivanušec, do kraja susjeta domaćin samo oblažio poraz. Hajduk u posljednjem kvalifikacijskom kolu odlazi u Tel Aviv kod Makabija, Lokomotiva igra sa belgijskim Genkom, dok Dinamo za ulazak u skupinu Lige prvaka igra sa austrijskim Salzburgom. Ostajemo na poljudu, ostajemo na nogometnim scenama. Sinoć Hajduk tom utakmicom pred 7-8 tisuća gledatelja na poljudu zaokružuje utakmice četvrtog kola prve Max TV Hrvatske nogometne lige. Bijeli su lako, mada sa ispremješanjem sastavom pobjedili Istru rezultatom 4:0. Split je uzeo bod u Koprivnici, no 12 utakmica uzastopno Crvene nisu postigli pogodak. Neodlučeno je bilo u Zaprešiću, 9. godinu uzastopno Rijeka nije uspjela pobjediti Inter na njegovom travnjaku i Dinamo je lako protutnjao Vinkovcima, pobjedio Cibaliju 2:0, večeras igraju Lokomotiva i Osijek. Evo što smo mi zabilježili na poljudu. Hajduk Istra 4:0. Bijeli su potpuno ispremiješanom sastavu sa dosta respekta, ali samopouzdanja dočekali Puljane. Dugo je Hajduk stiskao goste, no većih prigoda nije bilo, a onda u 43. minuti srušen je Tudor, a iz najstrože kazne siguran je miljenik splitske publike Franko Hanza za 1:0. Točno nakon sat igre, novi pogodak u gostujućoj mreži, Španjolac Mađanto je sjajno uposlio Antu Ercega, koji zaobilazi Ivešu i mirno plasira loptu u praznu mrežu. Sjajnu Hajdukovu večer nastavio Fran Tudor, 10 minuta kasnije ubacio je Said, a Tudor efektno petom vara gostujućeg vratara. Konačan ishod u 78. minuti djeluje gostujućeg stopera Nikole Žižića, kojeg je Tonči Mujan prisilio na autogol. Bili su na 100% učinku sa gol razlikom 7:0. Idućeg vikenda u 5. kolu u petak Split dočekuje Cibaliju, a kolo će u nedjelju u gradskom vrtu okončati Osijek i Hajdu. No prije toga u srijedu 10.8. u 19. sati na poljudu se igra zaostali susret drugog kola, a sastaje se Hajduk i Dinamo u jedinom i najvećem derbiju Hrvatske nogometne ligi. Čestitke navijačima, čestitke igračima na lepom događaju. Prvo, normalno u prvom poluvremenu uz veliki vjetar, pomalu buru, bilo je vrlo teško igrat. I momčad, primijetili ste, je prvi put tako igrala zajedno, možda na treningu ponekad. Zato je bilo malo nesuglasica, nije još bio brzi protok lopte, ali za minute. Mislim, uz posjet lopte, lopta išla brže i posle prvog ditka, prvog gola, baš smo preuzeli sve na terenu i onda zaista dve vrlo lijepe akcije gdje kažem da sam ponosan na momke, to je lijepo i vidjet, čestitam im za ono. Mislim da posle to što su najjači napravili, opet bilo sjajno, takav potez, to je ono što nas diže. To je ono zbog čega treba još više da grizemo, još više da treniramo, još više se borimo i do zadnje minute. Nije važno ili to 4 u svo dužno poštovanje do protivnika, još treba u sudačkom produžetku iti na 5. gol. Pa mislim da smo prvo poluvrijeme dobro izgledali, dakle u nekom defenzivnoj organizaciji jako dobro izgledali i praktički taj 11 terac, nekako u 40. i kojoj minuti je
prelomio puno toga. Ista stvar drugo poluvrijeme, gdje smo 15 minuta još držali ritam, međutim nakon primljenog drugog zgoditka jednostavno smo se, kako se kaže, raspali. I onda je, mislim, utakmica bila riješena. Slavija je bilo po Split 0:0. Bilo je to poprilično izjednačena utakmica u kojoj su domaćini imali blagu terensku inicijativu, no prigode su imali splitski crveni. Dva puta je pred domaćim vratarom bio Pešić, no oba puta su ga centimetri dijelili od zgoditka. U nastavku nije bilo izglednijih prigoda, tako da je završilo bez pobjednika i pogodaka. Cibalija Dinamo 0:2. Zagrebčani su rutinski stigli do nova 3 boda, modi su sa lakoćom prošetali se kroz Vinkovce. Prvi pogodak u 17. minuti dijelo je snalažljivog Sudanija, a konačan ishod potpisao je kapetan domaći Frane Vitajić, pogodivši u 41. minuti svoju mrežu efektno glavom. Inter Rijeka 1:1. U prvom poluvremenu nije bilo pogodaka, iako su gosti imali nekoliko velikih prigoda, a onu najveću, kazneni udarac, sinoć Riječani nisu pretočili pogodak. Udarac Gavranovića zaustavio je Čović, a potom Ristovski u mat poziciji pogađa Gredu. U nastavku ista slika, žuti se grčevito brane, a Riječani se natječu tko će više promašiti. A onda u sudačkoj nadoknadi prava drama. Mario Gavranović se iskupio za promašenje da instalaciji doveo goste u vodstvo, no u posljednjim trenucima kazneni udara za Inter Jakov Puljić je pretvorio konačnih 1:1. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Sad, nogomet i to onaj mali, u Varžanu je po 20. godinu uzastupno odigran memorijalni malonogometni turnir Josip Jović, prva žrtva Domovinskog rata. Evo priče.
Prije svečanog otvorenja odana je počast Josipu Joviću, prvoj žrtvi Domovinskog rata, polaganje vijenaca na njegov grob. Vijence su položili članovi obitelji Jović i izaslanik predsjednice Republike Hrvatske Luka Brčić, inače zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije, izaslanstvo Ministarstva unutarnjih poslova Davor Blažević, zamjenik ministra unutarnjih poslova Slobodana Marendića, ovlaštenog za obavljanje poslova načelnika policijske uprave Splitsko-dalmatinske, zatim izaslanstvo Ministarstva hrvatskih branitelja Splitsko-dalmatinske županije i predstavnici brojnih braniteljskih udruga. U ime obitelji Jović zahvale uputuje njegov brat Tomislav. I u ime moje cijele obitelji se zahvaljujem svima koji su danas prisustvovali 20. memorijalnom malonogometnom turniru Josip Jović. Ovo je jedan znak da se branitelji diljem cijele naše lijepe Hrvatske poštivaju. Zahvaljujem se svima koji su danas bili tu, posebno udruzi policije Imotski, koja svi zadnje tri godine vodi ovaj turnir. I hvala svima što su došli. Na ceremoniji svečanog otvaranja nazočnima su se obratili gospodin Željko Mustapić u svojstvu organizatora turnira, pukovnik Ivan Mršić, izaslanik ministra branitelja, zamjenik ministra unutarnjih poslova Davor Blažević i Luka Brčić, izaslanik predsjednice Republike Hrvatske, koji je otvorio malonogometni turnir. Zamjenik ministra unutarnjih poslova Davor Blažević u svom obraćanju naglasio je kako je održavanje ove tradicije i uspomena Josipa Jovića, a time je na sve žrtve Domovinskog rata izuzetno važno zbog naše budućnosti, te je čestitao organizatoru i pohvalio njegov trud i angažman da svake godine održe u lijepu tradiciju koja je prerasla Udruženje hrvatskih branitelja. Nakon što je za samih predsjednici otvorio turnir, zamjenik ministra Davor Blažević izveo je početni udarac na prve utakmice nakon otvorenja. O Josipu kao ratniku i domoljubu Neven Vidić je kratko rekao. Ja i pokojni Josip smo 90. godine skupa krenuli. Bili smo odmah od početka, od prvih dana, išli smo znači, iz Svetošimunske u specijalnu policiju u Rakitje. Tamo smo poslije išli za Slavoniju, policiju, Baniji. I Josip je kao momak i prijatelj bio izuzetno i hrabar i dobar, pošten. I ovaj turnir i sva događanja koja se događaju, to je samo dokaz da ga nećemo nikad zaboraviti i da ćemo i dalje se stalno truditi u svim segmentima da se to održi i mislim da ćemo to uspjeti. Tu je bio i general Lucić i još neki ljudi iz prve brigade. Tu smo se dogovorili da je to sad trebalo staviti na malo veći nivo i mislim da ćemo u tome uspjeti. Cijeli teret organizacije natjecanja besprekorno odradila policijska uprava Splitsko-dalmatinska na čelu sa čelnim čovjekom Slobodanom Marendićem. Policijska uprava Splitsko-dalmatinska kao i svake godine evo i ove 20. sudjeluje u organizaciji, pomaže organizaciji i sa ponosom nastupa na ovom turniru. Svakako kao i do sada i u budućnosti podržat ćemo ovo. Ponosni smo na to što se događa u Oržanu, ponosni smo na ovo današnje okupljanje. Vidjeli ste danas pjesmu u ovoj jednoj revijalnoj utakmici, vidjeli ste ono što nama zapravo danas i treba, osjetiti se ponosan na onu Jovićevu žrtvu i na sve ono što je ta žrtva ovoj Hrvatskoj donijela. Policijska uprava Splitsko-dalmatinska stoji iza toga i ako bude do nas, turnir će dugo trajati. Suorganizator turnira posvećenom prvoj žrtvi Domovinskog rata bila je naša županija kao Josipova općina Cista Provo. 20. memorijalni turnir Josip Jović u sjećanje na prvog hrvatskog poginulog branitelja, hrvatskog viteza Josipa Jovića u njegovu rodnom mjestu Aržanu. Ovo je prilika da se sjetimo naših vitezova koji su dali život za domovinu Hrvatsku, ali i prilika da sačuvamo svoje vrijednosti, da te vrijednosti nosimo u budućnost, da budemo svoji na svome i da budemo ponosni na ono što smo bili, jer jedno smo bili vojska ponosna i snažna koja je obranila svoju domovinu na čist rodoljuban način, za koju nema mrlja i ovo je jedan povijesni pothvat. Vrijeme 90. godina je vrijeme u kojem su Hrvati dokazali da su slavan i veliki narod. I evo ponosni smo što smo tu i što obilježavamo uspomenu našega Josipa Jovića. Sad već preko 25 godina od pogibije pokojnog Josipa Jovića i 20 godina održavanja ovoga spomena na njegovu preranu smrt. Ovo je prilika da se prisjetimo, jer mi zaboravljamo, brzo se zaboravlja, se prisjetimo što se događalo početkom 90. godina i da to pokažemo budućim generacijama, našoj djeci, našoj unčadi, da se to nikad ne zaboravi, da se ne zaboravi ljudi koji su dali svoj život za domovinu Hrvatsku, da bi mi danas mogli u njoj živjeti i graditi je.
Veliku vučinu u igri 4+1 futsa kroz cijeli dan najbolje su svladale momčadi policijske uprave Osječko-Baranjske i Dubrovačko-Neretvanske koje su odigrale policijsko finale koje je zasluženo dobila policijska uprava Dubrovačko-Neretvanska i tako osvojila policijski dio turnira Josip Jović, treće mjesto je osvojila policijska uprava Zagrebačka. Braniteljske momčadi u svom dijelu turnira u igri na ispadanje pružili su neizvjesne utakmice u kojoj su svi značajniji susreti odlučeni tek pogocima za dobijanje pobjednika na penale. Od četvrtfinalnog susreta veterana 4. gardijske brigade i udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Brodsko-posavske županije bilo je jasno da ovaj dio turnira u svojoj neizvjesnosti i razini pružene igre će za svi gledatelje biti pravi užitak malo nogometne igre. Svakako pozivnica za sve braniteljske momčade da se i one dodatno uključe u takmičarskom dijelu natjecanja koje postaje sve kvalitetnije. U takvom ozračju odigrano je finale braniteljskog takmičenja koje je dobila momčad veterana MUP-a, dok je drugo mjesto osvojila udruga policijskih branitelja Imotski, a treće udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Brodsko-posavske županije. U pripetavanju na penale između policijskog i braniteljskog pobjednika u superfinalnom ogledu pobjednika 20. memorijalnog nogometnog turnira Josip Jović postaje momčad policijske uprave Dubrovačko-neretvanske, što je joj treći naslov zaredom. I za kraj jedna lijepa priča, 6. po redu tradicionalni turnir plaža u malom vaterpolu odigran na starom bazenu u Spinutu. Jasno, to je povod da u naše studio dođe Duje Munitić, glavni organizator. Evo razgovora s njim. S nama u studiju večeras, kao što smo najavili, je glavni organizator Duje Munitić. Gospodin Munitić, lijep pozdrav, poštovanje. Evo, dobro došli u studio televizije Jadran. Ajmo odmah na početku. Kako ste uopće došli na ideju za organizaciju jednog ovakvog vrsta natjecanja, turnira? Pa osjetili smo da u waterpolu nedostaje prvo gledalaca. Na poljudskim bazenima vlada nekakva sterilna atmosfera, premalo ljudi dolazi, to je u zimskim periodima. To je zapravo pravilo Europe, evropskih fondacija koje nameću za našu ligu i ostale, di se mislim da nije loše se malo suprotstaviti, to je dati svoj original, nama je ljeto, nama je more, glavni ambijent gdje se treba pojavljivati i kako već imamo i u Dubrovniku tu poznatu njihovu dubrovačku divlju ligu. Zašto ne bi imao i Split? Split je velegrad waterpola, Hrvatska je jedna velesila koja će i sad na olimpijadi visoko dominirati. Nadamo se. Nadamo se. I eto, forsiramo amaterski sport. Mi hoćemo malo otuđenje čovjeka koje je nastalo ovim modernim tehnologijama i potrošačkim društvom. Da to vratimo, da se ljudi druže, da postoji zdrav pristup svemu i tako. Da, kako je to Duje do sada izgledalo svih ovih godina? Ovo je 6. natjecanje, ovih prvi 5. Mi smo počeli prvo na obojenoj svjetlosti jer kod njih je bilo najlakše. Oni imaju već montirano igralište. Onda smo nakon 4 godine provali lani na bazenu Jadrana, isto u moru. Ove godine na Mornara. Mornar je isto vrlo zgodan bazen koji se malo koristi, šteta, to moramo apelirati gradskim vlastima, nek se tu malo pobrinu, jer šteta je ne koristiti ovo svoje. Sve ono što imamo, resurse, ali recite mi Duje, evo, rekli smo 4 godine na jednoj lokaciji, pa sad na drugoj i ovo je sad 6. put, nedavno smo bili zajedno, spomenuli ste na Spinutu, zašto baš Spinut? Pa evo, mi želimo mijenjati sve strane grada, a vjerujem da ćemo godinama to i širiti na cijelu županiju, jer do sad su nastupale mnoge županijske ekipe gdje je broj njihov prešao 50. Imali smo recimo mladiće iz Sinja koji su dali ekipi naziv Pješke u Sinj. I krasno, eto, poslije su došli Trogirani, Omiš, Makarska, Brač i tako dalje. Cijela naša Splitsko-dalmatinska županija je pokrivena i ja sam zahvalan televiziji Jadran za podršku medijsku, jer bez medija i teško se može, se ne može. Ove godine, ako se ne varam, bilo je 6 momčadi, pa su bile vaterpolistice ženskog vaterpola kluba Bura. Mi u režiji na samom turniru korigiramo imena. Mladići dođu sa prijedlozima kao zvaćemo se Hello Kitty.
i tako dalje. I sad mi uglavnom se držimo kostura ovih plaža, na primjer plaža Bačvice, plaža Firule i tako dalje. Mi mijenjamo ta imena ekipa, tako da i ove godine pobjedila na primjer ekipa Mateuške. To je ženska ekipa. Htjeli smo na više načina i čestitati tim curama, njihovom treneru Nikši Savinu na izvrsnom radu. Smatram da i ženski vaterpolo u Splitu i u Hrvatskoj mora dobiti veću potporu, snagu, jer zaista u odnosu na ove druge evropske i svjetske momčadi smo vrlo, vrlo slabi za sada. Duje, po prvi put malo ste ubacili nekog novog štiha. Hoće li to biti tako i dalje u budućim natjecanjima ove godine, o čemu pričam? Bili smo zajedno, bila je jedna šahovska simultanka. Da, smatramo da je šah izvanredna igra. U zadnje vrijeme se spominje da će se uvoditi u škole, pa je predlagano Gariju Kasparovu da on vodi taj projekat gdje bi on bio isto taj jako dobro plaćen. Zato mi u sportu, mnogi treneri koji smo studirali kineziologiju, znamo taktike, strategije, obrane i napada i da puno toga proističe iz šaha. I da tu kombinatoriku možemo češće prenijeti na ove druge sportove. Tako. Ajmo samo za kraj, evo na samom smo kraju razgovora. Kakva je dalja perspektiva, gdje se vidite i u idućim godinama? Pa evo, mi smo razvili prilično jedan velik program. Surađujemo sa kulturom. Neki nas čak predlažu da se nazovemo kazalište plaža, jer dolaze sve profesionalni ansambli iz raznih kazališta. Bila su sva četiri splitska kazališta. Tu su razni stručnjaci, režiseri, scenografi i dramaturzi koji nam pomažu da režiju same predstave izvedemo na jedan kvalitetan način, da ne bude zapostavljen ni sportski dio, ni ovaj kulturološki. Evo, što reći za kraj, bilo je veselo, bilo je iće, bilo je piće, bilo je krafni. Hvala vam na razgovor, želimo puno sreće. Televizija Jadran će pratiti vaša natjecanja i vaš rad u buduće. Hvala vama i Televiziji Jadran, sve najbolje i svako dobro. I mi smo na samom kraju još jednog sportskog izdanja emisije Dribbling. Ne zaboravite, u srijedu se igra ta zaostala utakmica derbi Hrvatske nogometne lige. Najveći derbi hrvatskog nogometa igraju Hajduk i Dinamo. Mi se opet vidimo za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Za to svo vrijeme ostanite uz program vaše i naše televizije Jadran.